Dame i gospodo, pozdravimo visoko izaslanstvo Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i Hrvatskog narodnog sabora, predvođenom predsjednikom doktorom Draganom Čovićem, kandidatom za Hrvatskog člana predsjedništva BiH ispred Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i stranaka okupljenih oko Hrvatskog narodnog sabora BiH. Nije to obaveza samo naše katoličke crkve i humanitarnih organizacija,
to je obaveza prije svega vlasti koja želi biti narodna vlast, a mi želimo služiti svom narodu i brinuti onima koji danas izuzetno teško žive. Ja sam siguran da to svi razumijemo i da će to biti vrlo jasan naš socijalni projekt. Želimo pravnu državu. Ovo danas što imamo nije pravna država. Ovo danas što imamo, dok god imamo mogućnost vidjeti još uvijek da neko prakticira praksu političkih procesa, bez obzira jesu oni politički motivirani pa idu prema braniteljima u ukidanju njihovih prava ili prema dužnosnicima hrvatskog naroda. Nikad više politički obračuna samo zato što smo Hrvati ili zato što pripadamo, evo sutra, Hrvatskom narodnom saboru. Ova država mora biti pravna država u svakom elementu njenog pitisanja. Pravosuđe u Bosni i Hercegovini, pravosudne institucije moraju biti odvojene od politike i političkog mešetarenja našega Sarajeva, vrlo jasno to treba kazati. Ono mora biti do kraja neovisno. Tamo više niko ne može, zato što je predstavnik ovog jednog naroda i ove jedne stranke, diktirati kojim tempom i kako selektivno će neko provoditi procese. Ali s druge strane, mi vrlo jasno moramo kazati da želimo pravno uređenu državu koju će se garantirati imovina i osobna i ono što imamo svoje imovine, sposobna sigurnost i ono što imamo svoje imovine. Vrlo jasno, konačni obračun sa kriminalom i korupcijom u svakom dijelu Bosne i Hercegovine. Ne samo tamo gdje su pozicionirani Hrvati, bez ikakve selektivnosti. Nulta stopa tolerancije prema kriminalu i korupciji. To je onaj govor i zagovor koji želimo poslati upravo iz naše zapadne Hercegovine, koja je često izložena iz političkih motiva tako jednoj prosvjeti. Naravno, dragi prijatelji, ja bih mogao nabrojati još puno elemenata o kojima sam sad govorio. Međutim, ključ svega je gospodarstvo. Gospodarstvo gdje možemo prije svega učiti upravo od Hercegovine. Što god ko o tome pričao zadnjih 20 godina, kako god pokušavao rušiti Hercegovačku banku i mnoge druge naše projekte, možemo biti ponosni na ono što naš poduzetnik Hercegovački duh, ponosni duh je izgradio kad je područje biznisa u pitanju. Pa i sa svim onim što imamo naše široko vrijeme. Međutim, mi moramo diljem Bosne i Hercegovine potaknuti naše ljude da investiraju. Ne da bježe iz ovoga zato što nije pravna država, iz ovog pravnog okvira. Kako će nam neko doći izvana investirati ako naši ljudi ne žele investirati u svoju državu? Evo, ja sam siguran da izmjenama zakonodavstva u Bosni i Hercegovini, davajući olakšiće onima koji žele investirati i otvarati radna mjesta, možemo preporoditi i preokrenuti budućnost Bosne i Hercegovine. Da naši mladi ljudi ne odlaze odavde zato što se nemaju nakon fakulteta ili svog obrazovanja gdje uposliti. E to je zadatak Hrvatske demokratske zajednice, to je zadatak stranaka Hrvatskog narodnog sabora i ove vlasti koje će sutra sjeti svoje fotelje. Želimo do kraja iskoristiti kapacitete, financijske kapacitete koje danas imamo u našoj federalnoj razvojnoj banci, koja se već odavno tužila i stavlja ruke pojedinaca. Stotine miliona eura treba staviti jeftinog novca, staviti u ruke poduzetnika koji imaju ideju, koji znaju šta će vratiti s tim novcem, koji znaju otvoriti radna mjesta, prije svega potičući proizvodnju, razvijajući svoj kraj. Mogao bi ja još puno od ovoga nabrajati, a staću s tim. Dotakao sam 5 od 7 odgovora. Ostala su još 2. Jedan je europski projekat, euroatlantski projekat kog snažno zagovaramo. Želimo i tu podmući izbrisati granicu između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Jer Hrvatska naša danas je i dio europske integracije, i dio NATO saveza. Nema ni jedne prepreke da mi Bosnu i Hercegovinu kao dio već Europske unije, svi imamo europske putovnice, ne povedemo u tom pravcu. Siguran sam da ove 4 godine, ako ništa drugo, možemo dobiti kandidatski status. Naravno, da bi se to desilo, stoji ono 7. ili 1. pitanje. To su ustavne promjene, već spomenute ovdje. To je federalizacija Bosne i Hercegovine koju moramo odmah napraviti. Danas jedni čimbenik koji povezuje Bosnu i Hercegovinu, upravo hrvatski narod. E to vrlo snažno šaljemo poruku i rekao sam, čuće se daleko ovo što mi govorimo na našim skupovima. Preurediti, ustavno preurediti Bosnu i Hercegovinu, riješiti hrvatsko nacionalno pitanje, zaštiti svoj identitet kroz svoju federalnu jedinicu, Hrvatsku federalnu jedinicu Bosne i Hercegovine. I na kraju, u sve to, želimo vrlo jasno izmijeniti izborni zakon.
da nam ne bi birao Čelo Hanovski, Hađe Selimović. Izborni zakon, to vam je ono sredi švinci i puno toga oko toga. Vrlo jasno smo kazali pa smo nas pozivali da smo grandi krivci što to nismo potpisali. Pa naravno da nismo potpisali, jer nismo došli do razine da imamo svoju izbornu jedinicu. A dobit ćemo, budite uvjereni, svoju izbornu jedinicu iz koje ćemo birati hrvatskog člana predsjedništva i sve naše dužnosnike. To ćemo već u idućim izborima moći potpisivati do kraja. Evo, dragi prijatelji, to je tih 7 skraćenih odgovora koji su razrađeni detalji kroz naše programe. Nama preostaje samo jedno, da dužnosnicima kojima ćete dati povjerenje na ovim izborima, to uistinu implementiramo na razinama vlasti na kojima ćemo se naći. Da do kraja služimo svom hrvatskom narodu. Želimo poštivati sve u Bosni i Hercegovini, a voliti svoje. E to treba stvarno praktisirati na svakoj razini vlasti gdje se budemo nalaziti. Stoga, 12. listopada je za 4 dana. Ovaj odgovor večeras koji smo dobili od vas, ne sumnjam da i prognoze koje sam danas čitao u istraživanju javnog mijenja u Širokom Brijegu, kažu 90% pripada ovoj koaliciji Hrvatskog narodnog sabora. Pa ne sumnjam da ćemo proći. Ne sumnjam da ćemo to potvrditi i ovog 12. Stoga, svi su vas pozivali, izađemo na izbore, odredimo svoju budućnost. I ovdje u Širokom Brijegu, i u našoj Hercegovini, i za naše ljude koji su danas u mnogo težoj situaciji u središnjoj Bosni, u našem Žepču, u našoj Posavini. Ja vas pozivam, izlaskom na izbore, odredite budućnost svojoj djeci. Svako vam dobro i živjeli. Yeah.